Primjedbi je mnogo. Nije konzultirana domaća i stručna javnost, za koju ćete se složiti da u svakom slučaju najbolje poznaje sustav iznutra i sve njegove poteškoće. Najgore kažu što će trpjeti pacijenti. Iz Brodsko-posavske županije već najavljuju tužbu. Njihovu je bolnicu u Novoj Gradiški ministarstvo ugasilo bez da su ih o tome uopće i obavijestili, a kamoli konzultirali. Brodsko-posavska županija će cijeli slučaj oko ukidanja bolnice u Novoj Gradiški dati odvjetničkom timu. Da će skrb za građane u tim krajevima biti u najmanju ruku upitna, slažu se i liječnici. Sve skupa će nepobitno dovesti do smanjenja kvalitete i dostupnosti zdravstvene zaštite onom stanovništvu koje gravitira toj manjoj organsko pripojenoj bolnici. Oni ni financijski, niti bilo kako drugo ne mogu vrlo često doći niti do Nove Gradiške, a kamo do grada Slavonskog Broda. Ni smanjenje akutnih kreveta, kažu liječnici, neće ići u korist pacijentima bez obzira na to što će se povećati kapacitet dnevnih bolnica. Za bolnicu Sveti Duh je smanjenje akutnih kreveta sa 500 na 336, a pritom se povećava dnevna bolnica na 50 kreveta. Povećanje kapaciteta dnevnih bolnica jedno je od rijetkih pozitivnih stvari koje vide u planu. U dnevnoj bolnici imamo više odjela od interne, neurologije, dječje, kirurgije, psihijatrije. A koncept lijepo prihvaćaju i pacijenti. Čujte, od dnevnoj bolnici ja mogu samo reći sve najbolje. Psihički se bolje sačuvaš ako si u bolnici minimalno. Vrlo često pitaju, možemo li to napraviti doktore tako da ujutro dođemo da popodne odemo. No nemaju svi te uvjete. Liječnici se zato boje provedbe. To je osnovno pitanje. Od kuda ćemo namaknuti sredstva, jer to sve košta? Baš zbog nedostatka detaljnih financijskih analiza, cijeli je nacionalni plan razvoja bolnica, kažu, i više nego upitan.